Ako mi danas ne može pomoći najskuplji puder u Hrvatskoj, onda ne može ništa. Mislila si da je najskuplji od 1450 kuna? Ne. La Prairie ima puder koji se zove Skin Caviar i košta 1675 kuna. Dolazi u ovakvoj kutiji. Ovako izgleda iznutra. Toliko je fancy da kad ga kupiš dobiješ i postolje za njega. Evo, postolje izgleda ovako. S ove strane imaš kisa korektor i u pakiranju dobiješ inače i spužvicu. Tako da ako slučajno želiš spužvicu iz najskupljeg pudra na svijetu, javi mi se na Instagram. Puder se prije nanošenja treba dobro protrest i onda se stavlja sa špatulom koja unutra dolazi i raznosi sa blenderom. Sad ćemo i to napraviti. Da, ono što najviše ne volim kod skupih proizvoda je to što kad ih nanosiš, stvarno je dobar osjećaj. Kako izgleda puder? Božanstveno. Ne, stvarno. Evo, stvarno je solidno pokrio sve moje prištiće i problematične zone, pa se više nasjećam baš ružno, što mislim da je odlično za početak dana. Koža mi izgleda baš unasto, ne uvlađe se u bore. Pa gle, lijep je, ali možda postane narandžast tijekom dana, možda se neće zadržati na licu. Još uvijek sam vrlo kritična prema njemu. Evo, prošlo sigurno 6 sati od kad sam stavila puder, možda i više, i očekivano, boja se nije promijenila, nije oksidirao, izgleda jednako dobro, doduše nešto je više sjajan, tako da za sad sam stvarno zadovoljna, nažalost. Kako ti izgleda moj puder, mamo? Ne, bezbilja pitam, bože. Pa ja te ne vidim puder, kora remci mi iza leđa, i ne vidim da imaš puder. E pa, sad ću vam reći možda ja zašto. Prozračno. Izgleda prozračno. Neprimjetno. Košta 1675 kuna. Taman. To je najskuplji puder u Hrvatskoj. Službeno ga testiram. Ti nisi normalna. Uspjela sam zaspat poslije posla, tako da ćemo ovo brzinski izvesti. Prvo, make-up se nije skinuo. Wow. Drugo, ne osjećaš ga na licu, ne osjećaš puder čak ni na dodir. Čak se ne vidi da ga imaš, nije promijenio boju. Gle, košta 1675 kuna i to je suludo. Neću ga nikad kupit, ali dobar je. Ako si ga želiš priuštiti, ako si ga možeš priuštiti, mislim da nećeš tim pogriješiti. Ali možeš proći jeftinije, naravno. To je to.